Lijep pozdrav u vijestima. Najmlađi grad Vukovarsko-srijemske županije Otok obilježio je svoj dan. Unatoč teškoj financijskoj situaciji u kojoj se našao veći dio Hrvatske, u Otok se i dalje ulaže, a svečana sjednica gradskog vijeća povodom 8. rođendana grada bila je prigoda sagledati učinjeno te najaviti nove investicije. Naglašeno je kako će uz realizaciju infrastrukturnih projekata prioritet gradske vlasti i dalje biti zadržavanje mladih na području grada, zašto su potrebna nova radna mjesta. Tomu bi dakako trebalo doprinijeti osnivanje razvojne agencije grada Otoka, te konkretnih 20 projekata koji će biti kandidirani prema fondovima Europske unije. Projekat srednje škole, nastavak, ja bih rekao izgradnja srednje škole. Tu je projekat Virovi, jedan znanstveno turistički projekat koji pripremamo. Tu je izgradnja, odnosno nastavak na poslovima izgradnje naselja Petkovac. To je jedan od naših velikih projekata koji je u svojoj završnoj fazi i čekamo početak dalje rada. I niz malih projekata. Ja mogu samo obećati i reći da razvojna agencija Lago, jer naša razvojna agencija Hrast, gradske organizacije razvojne agencije, da će i dalje imati suradnju, da grad Otok ima plan razvoja svojim projektima, da županija dograđuje svoju strategiju razvoja, nastavljamo suradnju svi zajedno, zajedništvo u gradnji, iako su teška vremena, samo zajedništvo i lijepim i dobrim projektima možemo napredovati. Uvjeren sam da je Otok grad budućnosti. Uvjeren sam da i ova suradnja sa znanstvenim institutom treba doprinijeti stvaranju novih projekata koji će biti, kada se ostvare, na zadovoljstvo svih građana Otoka. 74 osobe zaposlene su na javnim radovima u Račinovcima. Košnja trave, čišćenje i sanacija objekata samo su neki od poslova koji se rade na terenu, a nakon kojeg radnici obilaze obližnju javnu kuhinju otvoreno prije 10 dana kako bi se okrepili od napornog rada. Teže fizičke poslove obavljaju muškarci, dok žene pak brinu o sanaciji i čišćenju stambenih objekata. Problem s donacijama ne jenjava. U ovom slučaju zaposlenicima javnih radova nedostaje alata za rad. Što fali od alata? Pa, trenutno je kolica i lopate i ti čekići za krbanje i to. To je trenutno, eto, za... Jeste li se vratili nekom? Pa, pokušavamo i nešto preko Crvenog križa, ali to nešto je došlo, te opreme, radna odjela i nešto što ima... Hrvatski Crveni križ uplatio je na račun Hrvatske pošte financijska sredstva za pomoć poplavljenom stanovništvu u mjestu Račinovci, Posavske, Podgajci i dijelu Gunje. Prema do sada dostavljenim popisima stanovnika koji zadovoljavaju kriterije za isplatu novčane pomoći od 4.000 kuna putem Hrvatske pošte, u ovom valu isplate će primiti 504 stanovnika mjesta Račinovci i 1299 stanovnika Gunje priopćili su iz Hrvatskog Crvenog križa. Iz Splita, domaćina ovogodišnje završnice sportskih igara mladih, stižu nam sjajne vijesti vezane uz nastup Andrije Gradinca, inače člana atletskog kluba Cibalija Vinkovci. Gradinac je u utrci na 60 metara u kategoriji sudionika rođenih 2003. godine i mlađih osvojio prvo mjesto s vremenom od 7 sekundi i 96 stotinki. Drugo mjesto je s 28 sekundi lošim rezultatom osvojio Matija Mišić iz Preloga, a treći je bio Mateo Šimunov iz Koprivnice s rezultatom 8 sekundi i 49 stotinke. Sutra će biti djelomice sunčano i toplije, uz umjeren i jak razvoj oblaka mjestimice su mogući kratkotrajni pljuskovi. Najniža jutarnja temperatura zraka od 11 do 16, a najviša dnevna uglavnom od 22 do 28 celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, ostanite uz Vinkovačku televiziju, lijep vam pozdrav!